Imala sam prilike ručati jučer s učenicima jedne škole za posebne potrebe i desila se zanimljiva situacija. Naime, to su djeca različitih dijagnoza. Nije samo riječ o autizmu, nego i o različitim nekim drugim dijagnozama. I sad, neka djeca su više svjesna svojih različitosti, neka djeca su manje svjesna. I sad jedna djevojka pristupi svojoj prijateljici i kaže: ti me zaista nerviraš sa time što brkaš zamjenice, što mi se obraćaš ponekad u muškom rodu, što mi se nekad obraćaš u ženskom rodu, mene to jako smeta. I uz to je rekla smetaju to što ta djevojka ponavlja, što ima ekolaliju. I što je isto tako postavlja jedna te ista pitanja. I ona je to sve onako izrekla na jedan oštar, dosta pomalo nelagodan način. I ja sjedim do te djevojke. Ta djevojka koju se ona obratila ima autizam. I sad ja ne znam koliko ona nju razumjela, koliko su te riječi doprele do nje. Ali meni osobno to je bila jedna jako nelagodna situacija i ja sam odmah step in i ja sam je odmah odreagirala i rekla sam da je to sasvim u redu, da smo svi različiti. No međutim, ja sam poslije tu djevojku pozvala na stranu i mi smo imale cijelu konverzaciju i planiram imati još sličnih konverzacija s njom, jer zaista želim da razumije ta djevojka da smo svi različiti i da apsolutno nema nikakve veze ako pogriješimo i brkamo zamjenice ili ako naša gramatika nije savršena i ne treba da bude savršena. I isto tako da svi pričamo različite jezike i da nema veze, ne moramo mi biti savršeni u jednom jeziku i da svi imamo nekih poteškoća, različitosti i da je prijatelj ovdje ili školski kolega da jedne druge razumijemo i da jednim drugima pomognemo, da ne zamjeramo. Isto tako smo onda prešle kroz situacije što ona može učiniti u situaciji kad ta djevojka iz spektra autizma, na primjer, upotrebi krivu zamjenicu, kako je na lijepi način može sugerirati ili je možda može naučiti, ili ako upotrebi pogrešnu imenicu u rečenici ili ako upotrebi pogrešno glagolsko vrijeme. Tako da zaista želim da ona to razumije i bez obzira na teškoće da ona isto počinje pomagati svojim prijateljima, pošto je ona svjesnija i njezina gramatika je puno bolja, njezino izražavanje je puno bolje, njezina funkcionalna komunikacija je puno bolja. Tako da obratite malo pažnju, razmislite o tim stvarima i ako se ikada nađete u sličnim situacijama, sjetite se ovog videa. Hvala što ste me pratili.